Uvjeravaju nas da će prosječna obitelj EU ostvariti zaradu od preko 500 eura. Da će mala i srednja poduzeća dobiti mogućnost da se probiju na tržište Sjedinjenih Američkih Država kojim do sada nije bilo dostupno. Međutim, niz nezavisnih studija i stručnjaka opovrgavaju sve te iskaze i brojke. To jednostavno nije istina i zato se zeleni bore protiv toga.